Poštovani gledalci, slijedi prognoza vremena za 6. septembar. U našoj zemlji umjereno do pretežno oblačno vrijeme, mjestimično i sa slabom kišom, a ponegdje u istočnim dijelovima moguća je grmljavina. Tokom dana očekuje se postupno smanjenje oblačnosti i prestanak padavina. Nešto sunčanije bit će u Hercegovini, dok će u centralnim i istočnim područjima biti nešto više oblaka. Vjetar slab do umjeren sjeverozapadnog smjera, jutarnja temperatura od 11 do 18, na jug do 22, najviša dnevna od 20 do 30 stepeni.